2012. godine ustupila svoje zemljište i kuću za otvaranje prve škole u mjestu Kupljanovo. Gospođa Jelica inače jako voli pričati o vremenima kada je išla u školu i ja vjerujem da će ova zahvalnica, ovaj mali znak pažnje njoj puno značiti. A sada ćemo vas opet prepustiti Kudu Kupljanovo. Vidim da su oni spremni. Dakle, prepuštamo vas Kulturno-umjetničkom društvu Kupljanovo na čelu s umjetničkim voditeljem gospodinom Ivicom Ivankovićem i predsjednicom Barbarom Franić. Iskreno zahvaljujemo svim članovima što su našu zajedničku svečanost obogatili svojim raskošnim i usklađenim glasovima, a uskoro ćete vidjeti i usklađenim plesnim pokretima. Vjerujem da će vas ponovno sve oduševiti i hvala im još jednom što to uvijek rade od srca i sa srcem. Hvala lijepo svi. Uspješno vam. Sveti Ivan Krest zakuri, gdje zakuri tu pred križim, gdje Marija dobre vrede, dej nam ga Bog. Svevom rukom Krest zakuri, s desnom rukom da pred križim, Glove svetljem cele dušice.